Nagrada za životno djelo koja nosi ime legende BH glumišta Adema Ćeivana dodijeljena je istaknutom tuzlanskom i BH glumcu Vladi Keroševiću. Nagrada je u njegove ruke, kaže Kerošević, došla u pravom trenutku, niti prekasno, niti prerano. Beskrajno sam zahvalan ljudima iz Bosanskog narodnog pozorišta, iz Zenice gradu, Zenica, koji su našli za shodno da prepoznaju moju malenkost u toj ulozi. Svašta sam odigrao u životu, ali nisam do sad glumio niti igrao nositelja nagrade za životno djelo. I moram priznati da je dobra uloga, glavna je uloga, velika je uloga. Dakle, uloga koja čovjeka čini sretnim. Naravno, ovo je malo šale na temu i profesije i ove nagrade, ali sam ponosan, ushićen naravno, jer je ova nagrada zaokružila moj profesionalni, moj životni, moj nekakav opus glumačkoga i ukupnoga angažmana, glumačkoga, rediteljskog, dramaturškog, menadžerskog, producentskog, organizatorskog, svega onoga čime sam se bavio za ovih 45 godina od kad se profesionalno bavim glumom. U Teatru Kabaret Tuzla svom su mentoru željeli čestitati i zahvaliti za sav trud koji je uložio u svoj rad sa prije svega mladim glumcima. Adnan Mujkić, glumac i umjetnički rukovodilac pozorišta mladih Tuzle, kaže da je sretan jer je imao priliku učiti od profesora Keroševića i sarađivati s njim. Negdje sam danas svjedok novih generacija u kojim je taj problem ravnopravnosti zapravo iskorišten, zloupotrijebljen i osjećaj da je danas student i profesor zapravo postaju u jednom trenutku ravnopravni. Meni kao mladom čovjeku danas prilično smeta. Zašto? Zato što mislim da sam više naučio iz odnosa u kojem sam imao priliku ispred sebe imati čovjeka koji itekako ima šta da kaže i o životnom i profesionalnom i pedagoškom i glumačkom iskustvu. I zbog toga sam posebno sretan. Ja sam kod profesora Vlade Keroševića imao prednescenski govor na Akademiji dramskih umjetnosti u Univerziteta u Tuzli. Profesor Vlade je bio dekan za vrijeme mog obrazovanja i nekako sam učio s jedne strane i glumački, ali s druge strane i produkcijski, odnosno disciplinu pristupu ovom poslu. Kad sam završio akademiju, otišao na takozvano tržište koje je u mom slučaju bilo jedno veliko ništa. Mi smo kao grupa mladih ljudi odlučila osnovati nešto što tada nije bilo, to je jedna vrsta dječijeg, odnosno pozorišta mladih danas. I sjećam se dobro te odluke da razgovaram sa profesorom Vladom i tog straha, toga kako će profesor doživjeti jednu takvu ideju. Taj strah se pretvorio u desetogodišnju podršku kontinuiranu, jer sjećam se jedne rečenice i nikad je neću zaboraviti. Profesor Vlado je tvrdio da je jedan prostor najskuplji ako je prazan. Tako smo mi otvorili jednu divnu saradnju, 10 godina stranice pozorišta mladi smo ispisivali upravo na sceni Teatra Kabare. U Teatru Kabare pripremili su i izložbu kojom su željeli podsjetiti na neke od uloga tuzlanskog glumca Vlade Keroševića i nagrada koje je osvojio, a i sami su mu dodijelili priznanje za doprinos BH glumi.